U ovom praktičnom primjeru pokazat ćemo vam kako odgovoriti na telefonski poziv tijekom vožnje putem međusklopa R-Link 2. Tijekom putovanja telefon zazvoni i prikazuje se oznaka na sustavu R-Link 2. Pritisnite odgovori da biste se javili. Pritisnite gornji natpis tijekom razgovora da biste vidjeli detalje poziva i imali opciju prekida. Također, možete odgovoriti na poziv, prekinuti poziv ako pritisnete gumb na kolu upravljača.